Osma županijska skupština započela je isprikom za župana Zlatka Ževrnju koji zbog smrtnog slučaja u obitelji nije mogao prisustvovati. Zbog toga je za iduću sjednicu ostavljena točka izvješća o radu župana u razdoblju od lipnja do prosinca minule godine, a župana su na današnjoj skupštini zamijenili Luka Brčić i Ante Šošić. A posla su imali. Pred aktualni sat SDP-ov vijećnik Ante Čaleta zatražio je povlačenje 37. točke dnevnog reda pod nazivom Prijedlog odluke o poništenju odluke o namjeri davanja koncesije na pomorskom dobru u svrhu korištenja plaže na dijelu Seget Donji, predio ispred hotela Medena. Ja tražim da povučemo 37. točku dnevnog reda. Vezano je za odluku o poništenju odluke o koncesiji ispred hotela Medene u općini Seget. Obrazloženje zašto to tražim, zato što je navodno strateški partner obavijestio županiju, ako se ne varam, ali upravo hotela Medena svakako je, da će preispitati svoju ulogu strateškog partnera, a da vam rečem šta to u biti znači, to znači izostanak investicije od 30 milijuna eura, a ono što je nama svima najvažnije, jedina alternativa predstečajnoj nagodbi je stečaj, a to znači gubitak 150 radnih mjesta stalno zaposlenih i 85 sezonaca. Čaletu je nadopunio Veljan Radojković koji je predložio da se točka preispita prije iduće sjednice. Skupštinari su takav prijedlog odbili. Zbog toga je čak 5 skupštinara bilo protiv ovakvog dnevnog reda koji je većinom glasova ipak usvojen. Čaleta je kasnije iskoristio priliku i u aktualnom satu zatražio odgovor na pitanje jesu li u županiji upoznati s informacijom o mogućem povlačenju investitora. Odgovorio mu je Ante Šošić. Da, županija je jučer obavijestena od 2 sata i 18 minuta. Hvala. Veljan Radojković je postavio pitanje o katamaranskoj liniji koja bi pristajala u Milni, budući takve više nema, a u pristanište je uloženo 3,5 milijuna kuna. Šošić je odgovorio kako su nakon obećanja resornog ministra Hajdaša Dončića kako će se uvesti državna katamaranska linija, utihnuli kontakti iz smjera vlade. 21. srpnja smo bili na sastanku gospodin župan Ževrnja i moja malenkost kod gospodina ministra Hajdaša Dončića. Dogovorili smo liniju za Milnu, obećao je stavio vladinu proceduru i donijeti odluku da ta linija ide sa nivoa države. Međutim, nekoliko puta smo još pokušali stupiti u kontakt s njime, nažalost bezuspješno. Mi smo riješili liniju za Rogač, to je već svima poznato, uštedili smo 600.000 kuna sredstava Splitsko-dalmatinske županije. Što se tiče eventualno povezivanja županijskom linijom Milne, raspisan javni poziv, koliko se jedinice lokalne samouprave jave, moguće je da ćemo to razmatrati, međutim proračun je konstituiran, imamo 1.300.000 kuna na toj poziciji, ne znam šta će se tu desiti. Ante Čaleta je bio aktivan i postavio pitanje zašto županija nije imala svoje predstavnike na posljednjem ročištu mljekare Mills, iako je županija bila vjerovnik. Šošić je odgovorio kako se unaprijed znalo kako država ne planira spasiti dalmatinskog mljekara. Pokušali smo sa zamjenikom ministra, odnosno pomoćnikom Šegonom, zato postoje dokazi, zato postoji komunikacija sa malim dioničarima kojima sam 30 puta bio sa njima. Pokušali smo sa zamjenikom ministra Šegonom razgovarati nekoliko puta, ne bi li se u plan ubacili prijedlozi Splitsko-dalmatinske županije, gdje smo pokušali uvesti još jednu proizvodnu liniju, novu sugerirati upravi i malim dioničarima. Pokušali smo napraviti da se plan restrukturiranja na drugačiji način iskaže, međutim niti jedan odgovor ministarstva nismo dobili. Nekoliko puta sam i osobno pokušao komunicirati sa gospodinom Šekonom koji je vodio predstečajnu nagodbu Milsa. Budući je država dvotrećinski vjerovnik društva, država je a priori i malim dioničarima i županiji poslala poruku da neće pristati na plan predstečajne nagodbe i nismo željeli sudjelovati u tome. HDZ-ov vijećnik Ante Bačić zatražio je od ravnatelja Županijskog doma zdravlja Dragomira Petrica pojašnjenje tvrdnje kako je Dom zdravlja s HZZO-om potpisao manje loš ugovor. Ovim smo samo uspjeli smanjiti onaj novac koji biste vi, kao predstavnici vlasnika Doma zdravlja, trebali po zakonu izdvojiti dodatno da se nismo uspjeli izboriti. Jedini u Hrvatskoj. Nažalost, za ovu godinu radi se o preko 11 milijuna manjeg gubitka za Dom zdravlja. Vijećnička pitanja zaključuje vijećnik liste Ivana Grubišića Nikša Jajac, koji se referirao na prošlu skupštinu kada su sniženi kriteriji zapošljavanja u županijskim cestama. Pitanje je glasilo, namjerava li se nastaviti s degradacijom kriterija zapošljavanja.
Odgovorio mu je zamjenik župana Luka Brčić, no Jajac nije bio zadovoljan odgovorom, pa je iskoristio pravo na dopunsko pitanje. Konstatirali ste jednu drugu stvar, a to je stvar da se prilikom odabira nečeg treba voditi računa o dvije stvari. Jedna je stručna sprema, a druga je minuli rad, kao ste ga vi nazvali, i rekli ste da se to nalazi u egalu. Što u slučajima kad osoba stvarno minuli rad ima respektabilan, to je u redu, ali mu fali ova druga strana, molim vas, odgovorite mi na to. Potom je Brčić ponovno došao za govornicu i svojim odgovorom zaključio aktualni sat na 8. županijskoj skupštini. Jedno od najtežih stvari u životu jest definirati čovjekovu osobnost, čovjekovu pojavnost. To još nitko do sada nije uspio, jer svaki čovjek je misterij, jedna tajna za sebe, i njegove sposobnosti su također tajna dok mu ne damo priliku da pokaže te svoje sposobnosti koje, ako ne damo mu priliku, i dalje će ostati tajna i misterij. Hvala lijepa. Zaključujem raspravu po točkama od 22 do 37, te bi trebalo sada preći na glasovanje za svaku točku posebno kako slijedi. Kako uočavam ovdje sa ovog mjesta, nemamo dovoljan broj, ili imamo, molim vas da se utvrdi kvorum pa da vidimo kakva je situacija, molim vas lijepo. Molim vas, evo sada će tajnica prebrojiti da li imamo dovoljan broj vijećnika kako bi mogli pravovoljno odlučivati na ovoj sjednici. Tako je to jučer izgledalo pred glasovanje o točkama dnevnog reda od 22 do 37 na sjednici Županijske skupštine. Vijećnici SDP-a i koalicijskih partnera napustili su prostoriju. Razlog vjerojatno leži u posljednjoj točki za koju je oporba na početku sjednice tražila izostavljanje iz dnevnog reda. Točka se odnosi na prijedlog odluke o poništenju odluke o namjeri davanja koncesije na pomorskom dobru u svrhu korištenja plaže u Segetu Donjem. Oporbenjaci su tražili doradu ove točke jer su dobili saznanje kako će se investitor povući u slučaju da ne dobije koncesiju, što će, prema njihovim riječima, značiti propadanje hotela. Investitor je tvrtka Končar, koja je pompozno najavljivala investiciju od 150 milijuna kuna u hotel Medena. Povlačenjem Končara 150 radnika bi ostalo bez posla, tvrde SDP-ovci. Skupština je odbacila prijedlog povlačenja točke, a kada je završila objedinjena rasprava o posljednjih 15 točaka, pred samo glasovanje o pojedinačnim, dio dvorane se ispraznio. Legitimno pravo je i politička poruka napustiti dvoranu i srušiti kvorum skupštine. Budući su oporbeni vijećnici tražili izuzimanje samo posljednje točke, očigledno im je samo ona smetala. Postavlja se pitanje zašto su onda odbili sudjelovati u glasovanju o dodjeljivanju ostalih koncesija u točkama od 22. do 36. Neki od skupštinara koji su ostali u dvorani stekli su dojam kako su oporbeni vijećnici pokušali do iduće sjednice stopirati razvoj turizma u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Njihova poruka bila je: bojkotirajte točku koja je prema vašem mišljenju sporna, ali čemu bojkotirati i sve ostale? Ipak, oporbenim vijećnicima plan nije uspio. Budući je od 51 vijećnika potrebno njih 26 za većinu i odlučivanje u skladu sa zakonom, a točno toliko ih je u dvorani i ostalo. Tako su gotovo sve točke do kraja gotovo jednoglasno izglasane, tek uz pokoji suzdržani glas, a odluka o dodjeli koncesije na plaži u Segetu je poništena. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora Josipa Leke, danom sjećanja obilježena je 70. obljetnica pokolja nevinih hrvatskih žrtava u Donjem Docu. Zločin u kojem je do temelja spaljeno cijelo selo i ubijene 272 žrtve te su nestale 52 osobe, dogodio se 26. ožujka 1944. godine. Izaslanik predsjednika Republike Hrvatske Predrag Stipanović odao je počast preminulim žrtvama. Tog 26. ožujka 1944. godine pripadnici njemačke SS divizije Prinz Eugen izvršili su najsvirepiji zločin u povijesti ovoga kraja. Plakao je tada ponosni Mosor, cviljela je i jecala dolačka kotlina. Priroda nije vjerovala što to čovjek može učiniti čovjeku. Ljudska krv se razlijevala na sve strane, a tamo gdje je najviše prolivena, u vatrenom plamenu,
te na zapamćene noći osvjetljavala je dolac, vrhove Mosora i nebo iznad njega. Umjesto hladne proljetne kiše, tada je potocima tekla topla ljudska krv. Izgoren pucao je bijeli mosorski kamen. Svečanost je nazočio i izaslanik Savezne Republike Njemačke. Koncelebriranu svetu misu zadušnicu predvodio je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Nažalost, nije životinja, rekao, u ovoj tragediji uzrok, nego čovjek. Što se dogodilo s čovjekom? Knjiga Postanka nam govori da Gospodin upozorava Kajina, grijeh ti je zlo, kao zvijer na vratima srca duše. Možeš joj se, možeš mu se oduprijeti, ako hoćeš. Nažalost, ako čovjek otvori vrata i pusti unutra zlo, zvijer, evo nam postaje opasniji od zvijeri i od prirodnih nepogoda. U ime županije obratio se i splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja. Obilježavajući ovu 70. tužnu obljetnicu jednog velikog zločina, jedne velike tragedije, možemo kazati jednog genocida, ovdje nad ovim mirnim, bogobojaznim, vrijednim katoličkim hrvatskim pukom moramo se stalno zapitati zbog čega. Ali evo, mislim da je otac nadbiskup u svojoj propovjedi izrekao neku formulu ovog zla, rekao je ono što je istina, iz srca tih ljudi izišlo je to zlo, ta zvijer, ta životinja, evo, koja je napravila takav jedan težak zločin, gdje je gotovo trećina ovdašnjeg pučanstva ubijeno, masakrirano nožom i metkom, civili, od onog novorođenog djeteta koje još nije bilo kršteno, pa do druge dječice, mladih i onih najstarijih, znači sve od prvog do zadnjeg civili. Omiški gradonačelnik Ivan Kovačić istaknuo je kako je ovo okupljanje s ciljem iskazivanja vjere u budućnost bez ideologije zla. Okupili smo se kako bismo iskazali poštovanje prema žrtvama, ali kako bismo poslali poruku da se ovakav zločin i mržnja više nikada ne smiju ponoviti. Danas smo ovdje i kako bismo iskazali svoju vjeru u budućnost bez ideologije zla. Hrvatska povijest bilježi mnoga ljudska stradanja i tragedije, a ova tragedija je jedna od njih. Sjećanje na nevine žrtve mora biti dio naše budućnosti, kao trajna pouka, jer samo tako možemo osigurati perspektivu vremenu koje je pred nama. Samo oni narodi koji pamte svoju povijest mogu graditi budućnost. U komemoraciji su sudjelovali i učenici osnovne škole Gornja Poljica. S dubokim pijetetom, obilježavajući ovaj dan, stvara se ozračje tolerancije budućim generacijama.